Vitalik Buterin, čovjek koji stoji iza Ethereum-a, je prodao veliki broj kriptovaluta, čak 700 tisuća dolara se priča u jednom šutu i u ovom kratkom videu ću samo reći o čemu se radi, zašto se događa, što se događa i kakvog to utjecaja ima na Ethereum i na cijelu kripto zajednicu. Na brzinu ćemo proći sve te teme, prije toga ću samo nekome od vas ovdje, kao što sam obećao u jutrošnjem videu, pokloniti Tangem Wallet, hardware wallet, brutalna, brutalna jedna priča. Evo, isto da vidite, ovo je moj novčanik, evo ga, evo ja imam, ja imam svoj, znači držim ga doslovno u novčaniku, uzmem svoj mobitel, prislonim na mobitel i tako otključavam svoj volet, ali to nije sada tema ovog videa, pa nećemo sada ići u daljnju recenziju, u dubinu, želim se prebaciti na, na video u kojem sam rekao da ćemo izvući jednoga dobitnika i zato ćemo sada pogledati dolje u komentare, odabrat ćemo nekoga, odabrat nekoga dolje, ovaj, e, tako tako će sada biti često, nemojte se iznenaditi, neću najavljivati u videima, samo ću onako bam blebnuti i uvijek ćemo iz komentara izvući jednoga dobitnika, dosta komentara se dolje skupilo, tako da ne znam, ne znam opće, ne znam opće koga, koga, odabrati, ovako ćemo proći samo, samo letemično, letemično ćemo samo ovaj, proći otprilike, da vidimo, sad ćemo odabrati, odabrat ćemo nekoga, nekoga na brzinu, tražim da li, da li ću možda naići, da li ću možda najići, danas je, danas je dan žena, vidimo li ovdje neku ženu, možda da je komentirala da damo, da damo nekoj ženi novčanik, međutim za sada još uvijek ne vidim, onda ćemo vjerojatno odabrati neki, neki komentari ćemo odabrati, Anka, evo je Anka, ja mogu samo da komentarišem, ali da uđem u grupu ne, znači Anka ne može ući u grupu, pa grupa i ne postoji, nemam ja nikakve svoje grupe, ali uglavnom, evo Anki jedan like i ovdje ćemo odgovoriti Anki, znači, draga Anka, vi ste dobitnik a, kripto novčanika, ostavite ovdje svoj, ne, ne, da, ostavite ovdje svoj mail da vas mogu kontaktirati oko slanja nagrade. Evo ga, ovaj dio smo riješili, odgovori. Odgovori, Anki smo odgovorili. Ovaj, by the way, neću ja slati nagradu, ja ću samo javiti ovima u, u Tangem Wallet. Oni će joj poslati, oni će poslati ovaj novčanik i bit će ih još puno. Daćemo ih još mnogo ovdje na kanalu, tako da svakako lajkajte, komentirajte, sudjelujte, davajte svoja mišljenja i tako dalje. A mi se vraćamo na to, Uh, Vitalik Buterin, to je onda zbog čega ste na, na ovome uh, videu, Vitalik Buterin je prodao 700.000 dolara razno raznih šitara i Vitalik to radi godinama. Najbolji primjer je kad je Shiba Inu se pojavio, kad je Shiba Inu tek došao na scenu, jao priča o Shiba Inu inače koju nismo obradili, ovdje već 48 sati, međutim ne bavim se toliko šitarama, ali kao pojavila se priča da postoje neki dokazi da Sam Bankman stoji iza ekipe koja je kreirala, kreirala Shiba Inu. Ako je to istina, onda možemo svi otići u onu stvar. Međutim, pratit ćemo, vidjet ćemo. Međutim, kad je nastala Shiba Inu projekt, a, neko je pola supply-a, pola od ukupnog broja Shiba Inu koliko je napravljeno, pola je neko prepolovio i poslao na novčanik od Vitalika Buterina. Pola! Tad je Shiba nije imala neku veliku vrijednost. Onog dana kad su je napravili, Pola je stavljeno na iznos od Vitalika Buterina. Onda je mala cijena išla gore, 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 sve to otišlo, postalo je onako uh, coin killer su nazvali Shiba Inu. Vitalik je u tom trenutku na svom stanju vidio nekoliko stotina miliona dolara i taj iznos je samo povećavao, povećavao, povećavao i kad je odnja vrak šalu što se kaže uh, sve više se počelo Vitalika povezivati s tim jer ljudi ne znaju ko stoji za Shiba Inu, zašto Vitalik ima pola supplya i tako dalje i Vitaliku je puka film i on je odlučio sve to donirati, prodati, riješiti se sve i tamo negdje u Indiju, nemam pojma u dobrotvorene svrhe, negdje to sve, negdje je to sve otišlo i tako dalje. I od tada on konstantno, ljudi rade razno razne šitare, razno razne projekte i onda ljudi kad naprave neki shit projekt pošalju namjerno na njegov volet. Pošalju na njegov volet ovaj, tokene, očito se nadaju da će ljudi koji, koji pretražuju tuđe volete pa kad kažu evo idem malo vidjeti volet od Vitalika što ima u njemu pa kad vide taj neki tamo XY projekt pa će reći ako Vitalik ima ovo, ovo mora da je dobro, idem ja kupit. I onda ljudi zaista šalju svoje, ne svoje sad ja ili vi da šaljete svoje kriptovalute, nego kreatori, kreatori kriptoprojekata na njegov volet namjerno stavljaju određene količine i ne kuže da im to neće pomoći jer on uredno svake godine jedan puta, dva puta godišnje pomete svoj volet, počisti sve to, riješi se svega toga, neće će sve to donira u humanitarne svrhe. Tako da što se tiče ovih 700.000 dolara šitara, ništa spektakularno se nije dogodilo, Vitalik je samo imao generalno čišćenje svog novčanika. A vi svakako za kraj nabacite like, stavite neki komentar, možda idući dobitnik kriptonovčanika budete upravo vi. Vidimo se.